Poštovani gledatelji, dobaran dan u još jednom izdanju emisije Zdravi bili Dalmacijo. Na ovaj badnji dan ili badnje već predvečerje donosimo vam posebnog gosta u našem studiju. Stoga se udobno smjestite jer uskoro krećemo. Poštovani gledatelji, dobaran dan još jednom. Evo, kao što sam i najavio, badnjak je, badnje predvečerje. Katolici slave jedan od najradosnijih svojih blagdana, a sa nama je u društvu Don, to jest pater Jozo Čirko. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdravam vama i svim gledateljima televizije Jadran. Evo, čast vas je u biti imati na ovaj jedan dan koji vama itekako zauzet. Kakve su to bile obaveze kroz jutro, što će vas to čekati nakon ove emisije? Pa je, danas je nama u crkvi jako aktivan dan. Jutro smo imali dvije mise, ispovijedamo možda od 6:30 već do podne smo ispovijedali, popodne imamo dječju ponoćku, pa opet u biti na večer, prvo dječja ponoćka, pa ponoćka prava, tako da je danas nama stvarno aktivan dan. Evo, dobro će vam doći malo ovdje odmorit se, malo sjest koju minutu sa nama. Je, dobro izaći iz ispovjedovnice, samo malo mozak probistriti. Ali evo, za Božić se zapravo priprema duži period, te su ispovjedi kroz cijeli taj prosinac, ljudi se spremaju zadnjih par mjeseci. To je vrijeme nekih novih odluka, nekih novih želja. S kojim to problema ljudi dolaze, s čim se to sve susrećete, je li stvarno ima pomaka na bolje ili su ljudi u ovom teškom vremenu i depresivni možda pomalo, kako to izgleda? Pa ima svašta koje je u svakom razdoblju, ali osjeti se da je ovo jedno posebno razdoblje za sve ljude, pogotovo uvijek nas adventske nedjelje pozivaju i na nadu, i na radost, i na ljubav. Ljudi se trude u ovom ubrzanom vremenu naći vremena i razmišljati o tim temama adventskim, da se pripremaju za Božić. Jesu, mi osjetimo veći intenzitet i veći broj ljudi da dolazi na ispovijed. Tako smo svaki dan po 3 sata ispovijedali, ujutro, 2 popodne, jedan cijelo vrijeme ovoga došašća. Tako da su ljudi depresivniji, pa šta je, ne bi baš rekao, baš ljudi dođu na ispovijed da se malo olakšaju i da budu radosniji. Evo, reka bi, vidi, osjeti se radost na kraju ispovijedi da je čovjek opet otišao s nekim olakšanjem. Koliko vas to sve umori, iako je to naravno poziv koji vi živite? Pa, ispovijed mi je inače najteži posao, pod navodnicima. Posao i zaista umori čovjeka. Nije zgodno sjediti, ne znam, nije po nekoliko sati ovako u jednom malom... U jednoj maloj čibici, da kažem, pogotovo slušati još ako su zahtjevnije teme. Nije to lagan, opet kažem, pod navodnicima posao. To je stvarno, evo, jedno teško vrijeme, ali i mi se moramo duhovno pripremiti da možemo sve to izdržati i ljudima biti na raspolaganju. Jer ljudi s pravom od nas očekuju da budemo koncentrirani i da ljudima damo savjet neki ako ljudi od nas traže, a zna često biti da ljudi traže i savjet na ispovijedi. Je li teško nekad dati savjet, kad se ovako malo sjetite, je li teško nekom ponuditi to rješenje? Pa teško je dati savjet, pogotovo na ispovjedi, pogotovo kad su ovako malo brže ispovjedi, kad ima više naroda, a onda kažemo ljudima da nas nazovu, pa da sjednemo jedan dan, da ostavimo pola sata, sat vremena, da malo analiziramo situaciju, pa evo, ako ne možemo dati savjet, ljudima pravi, barem možemo podijeliti s njima njihovu bol, njihove probleme, pokušati ponijeti zajedno s njima njihov teret. Nažalost, bilo je dosta teško za sve ljude, za cijelo čovječanstvo ovih posljednjih godinu i pol. Spomenuli smo mi par puta teško razdoblje. Kako je zapravo bilo vama raditi, kako je crkva radila u ovom korona razdoblju koje nadamo se da već sljedećeg badnjaka neće biti ovdje sa nama? Pa evo, ono, na početku prošlog godina je bilo zaista teško, počevši od Uskrsa, pa je nešto malo Božić se otvorio, ljuda je bilo strah dolaziti i na mise i na ponoćke, okupljati se gdje ima puno ljudi. Ove godine čini mi se malo normalnije, a iskreno ja se ne opterećujem toliko s tim, ne gledam puno te emisije gdje me pumpaju uvijek s nekim problemima sa koronom, radije upalim Božićine pjesme i slušam Božićine pjesme, nego da slušam, evo to. Svjesan sam, ali pokušavam normalizirati svoj život u ovakvoj situaciji kakva je. Mislim da bi dobro bilo svima
da normaliziramo život u ovakvoj situaciji kakva je. Mi ne možemo ovo promijeniti, ali možemo promijeniti način svoga života u situaciju u kojoj se nalazimo. Evo lijepa poruka zapravo svima, okrenite se ono što vas veseli, što vas raduje, a maknite ove loše vijesti. Možda je to i najbolja jedna poruka za ovu i novu godinu koja nam dolazi. Pa evo, pogotovo za Božić. Ja stvarno ne bih želio da se ljudi danas i na Badnjak i sutra na Božić i preko sutra na Svetog Stjepana i ovo božićno razdoblje, božićno vrijeme da se opterećuju i nepotrebnim stvarima, možda često, nego zaista da traže neko veselje i zajedništvo, da lutaju, ne da lutaju, da luduju, ne da luduju, ali u nekakvom krugu ljudi kojima se inače kreću i gdje ne postoji velika opasnost od zaraze, da ipak u veselju prođe ovo vrijeme i teme o kojima razgovaraju bolje bi bilo da budu veselije i radosnije nego da se opterećuju s nekakvim problemima, a je bit će vremena iza Božića razgovarati o tim teškim temama. Evo, ljudi neka ne lutaju, ali sad kad gledamo zapravo cijeli taj Božić posljednjih nekoliko godina, je li on uistinu taj Božić u ljudima ili su ga komercijalizirali previše, da tako kažemo, i sve ove firme, ove reklame, sve nas pumpaju nas sa tim i nekom amerikanizacijom. Nažalost, mi smo uvijek bila tradicionalna katolička zemlja. Je li se možda izgubio u hrvatskom gradu i na hrvatskom selu taj Božić? Došli su Instagram i Facebook. Ima tu i lijepih videa, lijepih snimaka, obiteljskih, ali ima tu i dosta toga što mlade zapravo odlači od tog duha Božića. Kako je tu gledište sa vaše strane? Pa čini mi se na selima da ljudi pokušavaju ipak njegovati onaj dio tradicije kako su kroz povijest naši ljudi slavili Božić i kako je se u Hrvatskoj slavio Božić. U gradu je već to malo drugačije. Ponekad čovjek bude malo i razočaran. Evo recimo, ja sam obišao puno trgovina s jednim ciljem, a to je da tražim božićni nakit za nešto. Dakle, da tražim Isusa, Mariju i Josipa. Prvo, mi na Božić slavimo rođendan Boga, rođendan Isusa Krista. A nama stavljaju bile medvide, jelene, neke vilenjake, pa i ora, pojma šare, šta. Ja, nemam veze, ja stvarno ne znam kakve veze to ima sa Božićem. Znači, Božić je proslava rođendana Isusa Krista. Ja sam obišao sve trgovine, svjetleće reklame, nesvjetleće reklame, da nađem negdje nešto da mogu staviti Isusa, Mariju i Josipa i to nema nigdje kupiti. Jer kažu božićni ukrasi, prodaju se jeleni, vilenjaci, bili medvjedi, ne znam ni ja što. Evo, u tome smislu se zaista izgubio Božić, da se podvaljiva pod Božić nešto što Božić nije. Jeli? Ljudi vjernici koji zaista su vjernici, oni to znaju i ne padaju pod takve utjecaje. Oni ljudi koji možda nisu baš, neću reći da nisu vjernici ili možda kojima je bitniji kić nego sam onaj duhovni osjećaj, nakitiće nešto. I sam bor, nekad dođu ljudi ono kao kakav je bor, pa dobro šta je pod borom? Bor mogu staviti kaj susret šumara, mogu staviti bor i reći evo mi smo donijeli jedno drvo tu, je li kao susret je nas šumara i drvne industrije koja proizvodi drva, ili sam bor kao bor ne znači ništa, ali bitno je ono, ako ima pod borom, barem stavi Isusa, bar tu nekakvu simboliku. Što se tiče i samog Instagrama, Facebooka, ljudi tu šire različite poruke, iako je meni puno draže bilo dok smo mi pisali čestitke, dobivali čestitke jedni od drugih, a sada ono, napišemo sretan Božić, upalimo svima da ide preko WhatsAppa. Automatizam. Nemam pojma ni kome sam poslan i od toga sam dobio poruku, tako da to malo relativiziramo i te čestitke. Zapravo bitno je ono što je u nama, taj Božić mora biti u nama. Naravno, ako se Bog ne rodi u meni, u mome srcu, Božić je onda samo prokujao kraj nas. Mi smo se dobro najeli, dobro smo se napili, sve je to prošlo i ostali smo prazni. Možda razmišljamo, pa šta je ovo bilo, ovo je prošlo i šta sad? Ništa. Jeli? Ali evo, zato se pripremamo, vrijeme došašća jest vrijeme priprave. Od prve nedjelje adventa Sveti Ivan Krstitelj i sva liturgijska čitanja govore da se pripremimo. I vi ako se nećete pripremiti za ovu emisiju, ta će emisija biti lakrdija. Ako ne znate vi šta ćete mene pitati, ja ne znam šta će odgovoriti. Tako i mi, ako se ne pripremimo za vrijeme došašća, za Božić, onda će nam i Božić biti lakrdija i sve ono iza Božića. Uhvatit će nas nesperman zapravo. Tako je, za sve bitne stvari se čovjek treba pripremiti, a Božić je bitan. Rođenje Boga je bitno. E prema tome, tako se trebamo u vrijeme, trebali smo se u vrijeme adventa
pripremati za ovaj bitan trenutak, a to je da pustimo da Bog uđe u naše srce i da radost uđe u naše srce. Upravo ste mene nešto malo prisjetili mog djetinjstva kad ste spomenuli da je razni kič, da je zapravo slavimo rođenje Isusa. I okej, možda je taj djed Božićnjak i efektan i dosta za ove mlađe, ali ja se isto sjećam kad sam bio mali, tata, mama uvijek su učili, kaže mali Isusek se rodi, pa će on i te neke poklone staviti ispod bora. Kasnije to nekako nekima postao djed Božićnjak, meni još uvijek to Isusek donosi. Koja je tu zapravo greška u koracima možda roditelja koji djecu ne uče da taj mali Isus se rodio i da on je taj koji je koga zapravo slavimo, jer djeca odmah vide djeda Božićnika, on je efektan i sve ostale, jel, što uz to ide. Prvo, mi na Božić ne slavimo nikakvog djeda, nego slavimo djede. Prema tome, slavimo rođenje djeteta, a ne slavimo nikakvu smrt nekakvog djeda ili hodanje nekakvog djeda, penjanje po skalama, po stablima, ovaj, po kućama. Ja se vratim opet u svoje djetinjstvo, kad ste me već nekako naveli. Ja sam malo stariji od vas. Dakle, u nas nije postao djed Božićnjak, postao je djed Mraz. Postao je Božić. Znači, mi smo išli u školu na praznike 28.12. I do tada se nije ništa govorilo, ali mi smo u obitelji kao vjernici slavili Božić i bile su jaslice. A od 28.12. je bio djed Mraz. Tako da nije, tek je poslije kad je došlo, kad smo dobili našu državu, počeo se od djeda Mraza, pretvorio se u djeda Božićnjaka. Iako, ne, opet kažem, ne znam kakve veze ima djed sa Božićem. Sa Božićem ima veze dijete, a ne dijete. Eto, onda zapravo bi roditelji trebali svi, uglavnom kod nas djeca, katolička smo zemlja, svi imaju te sakramente, nadamo se bar zbog sebe, pa onda bi ih trebali učiti tako od rođenja. Tako je, ako je već djed, onda možemo reći da Sveti Nikola donosi darove, ali na sam Božić trebao bi mali Isus donositi darove ako već dijelimo darove. Iako je meni tu ostao sam malo pozitivno šokiran dok sam studirao u Španjolskoj. Darovi se, kad smo već kod darova, uopće ne dijele na Božić, nego se dijele na tri kralja, što bi ima smisla. Dakle, tri kralja su došla i oni su darovali novorođeno dijete, Boga. E, u Španjolskoj se ljudi daruju na tri kralja. I to mi je tako bilo lipo vidjeti, kao što su kraljevi darovali Isusa, sad ćemo mi darovati naše bližnje, donijeti mu neke darove. To mi je toliko bilo lipo i dan danas nikako ne mogu to izbiti iz svoje glave koliko mi je to, taj običaj toliko lip. Evo, zanimljivo, jedna isto španjolska, naravno, katolička zemlja. Imate li još nekih možda tako primjera iz nekih ostalih zemalja kako oni slave Božić, svu tu pripremu i tako? Pa evo, ja sam možda izvan Hrvatske najviše živio, kažem, u Španjolskoj, tako da sam tu pratio te neke običaje. U drugim državama baš i ne znam, ali evo, čini mi se opet koliko vidim da je sve više i više komercijala, reklame, televizija, internet, naručite ovo, naručite ono. Kažem, a najljepše su one tradicije koji naši stari su njegovali. Evo, ono što mi je kod nas zaista drago je da smo mi toliko Božićine hrvatske pjesme do dana današnjega ostavili i toliko ih njegujemo. I u svim crkvama se pjevaju te tradicionalne hrvatske pjesme koje su zaista prekrasne. Mislim da ni jedna država nema na ovome svijetu toliko Božićinih krasnih pjesama kao što imamo mi Hrvati. Evo, spominjete te pjesme, tu tradiciju, spomenuli ste kako je nekad ste smjeli slaviti i kad niste, kako je to zapravo tad izgledalo u tajnosti nekoj? Pa nije toliko čak niti bilo u tajnosti, jedino je bio problem djeca koja bi na sam Božić ne bi dolazila u školu. Onda su se posebno kažnjavala jer nisu došli na Božić u školu. Pratilo je se ko ne dolazi na Božić. Nije isto ne doći na Božić i ne doći 23.12. u školu. Tako da je to jedno vrijeme bilo, evo, sad ja radim u školi, kad ja govorim djeci da ja na Božić sam išao u školu i da sam morao ići u školu, oni se meni čude kao da je ono, kao o čemu vi pričate, kao na Božiću u školu, kao kakva škola. Ili, mi smo uvijek imali, sjećam se dobro, 28.12. školsku priredbu i s time su započinjali školski praznici. Evo, njima je sad super, oni bar mogu proslaviti dostojanstveno Božić, ne moraju u školu, neće im niko brojati jesi li bio, nisi bio. Koliko su zapravo mladi svjesni Božića kao blagdana? Pa to vam puno ovisi o obitelji. One obitelji koji njeguju i koji pokušavaju, trude se živjeti zaista vjernički život, ne samo izvana, nego sadržaj,
vjernički, ta su djeca svjesna i pripremaju se i drago im je. Ali isto sada evo vidimo advent. Na televiziji reklamiraju advent traje do 7.1. Advent traje do danas, do badnjaka. I to uđe djeci da advent traje dok su kućice, dok se pije, do tada je advent. Tako i pitanje Božića, je li? Pitanje nekada, jeste li proslavili Božić, jesmo, pa kako? Pa otišli smo kod babe i dida na ručak. Pa dobro, mislim, kokoš i kumpire možeš jest danas, možeš prikostiti, možeš sutra. Na koji način slaviš Božić? Nije proslava Božića ispeć kokoš i kumpire, skuvat kisela kupusa i suvoga mesa i najs napise, mi smo sad kao proslavili Božića. No, to je, evo, to je ona praznina koja je u ljudima. Koliko su ti mladi zapravo zastupljeni u tim i božićnim priredbama i svemu? Koliko su zainteresirani i za vjeronauk? Je li to sad možda malo i palo za razliku od onih prijašnjih godina? Kako to izgleda zapravo ovih dana i da vidimo kako će to biti u ovim nadolazećim svim vremenima koja nas očekuje? Pa interes za vjeronauk nije opao. Po ovim statistikama i točno je da svaka škola ima broj učenika koji ide na vjeronauk, koji idu na etiku, odnosno u osnovnim školama koji idu na vjeronauk ili koji ne pohađaju vjeronauk, tako da ne vidim baš da je opao broj, da je opala zainteresiranost za školski vjeronauk. U Župama je to malo drugačije. Prvi i drugi srednje koji se pripremaju za krizmu idu. Iza krizme, ovisi od župe do župe, je li župa nešto organizirala za krizmanike ili nije organizirala za krizmanike, ali imamo opet na razini grada, imamo SKAC, imamo još neke udruge mladih koje pokušaju barem jedan put mjesečno organizirati neke tribine, razgovore, susrete. Tako da, ipak ima, ne mogu se žaliti na mlade da su baš nezainteresirani. Evo upravo to spomenuli ste, te udruge mladih. U tom slučaju mogu i ove društvene mreže biti od koristi. Kako mi to nekim djelatnostima, akcijama privlačite te mlade? Jer oni naravno sve, takve smo generacije, volimo vidjeti sve što se događa. Ako je to neki live prijenos, ako je to neki lijepi spot, ako je to neka lijepa priča, onda ih to privlači. Na koje načine tu zapravo djelujete? Internet i te društvene su mreže zaista fantastične ako se zna služiti s njima. Međutim, imamo sve više i više mladih, odnosno djece, da gledaju nekakve youtubere, ove one, ne znam ni ja, kakve sve aplikacije nemaju i pomalo su nekako ti djeca i mladi introvertirani, kao da ne žive u ovome svijetu nekako. Pet puta mu moraš reći da te čuje, kažem. Ukoliko se ljudi ili mladi ljudi ili svi mi znamo služiti tim društvenim mrežama, one zaista mogu biti korisne i super dobro doći i za obavijesti, i za reklame, i za nekakve, kažem, različite stvari, ali isto tako znaju biti pogubne za djecu, pogotovo za djecu, gdje će djeca imati sve više i više problema psihološki. Ja se sjećam, opet vratit ću se u školu, kad sam išao u školu, ne znam kad ste vi, uopće nije bio psiholog nikakav u školi, kakav psiholog, bio nekakav pedagog, ali danas svaka škola mora imati psihologa. Pa nije to baš bez veze. Ima sve to svoje korijene. Zašto da, tad je bio pedagog koji čak nije ni imao puno posla. Pa pedagog je bio pro forme, kao pedagog, šta pedagog, ono, nama daj loptu, idemo na igralište, pusti pedagoga, jeli? A sada, ono, svaka škola mora imati psihologa. I to je psiholog taj prezaposlen u školi. Evo, dotaknuli ste se te teme, iako je slavljeničko ozračje, ali moramo to spomenuti kao jednu poruku, kao upozorenje i roditeljima, upravo ti youtuberi, oni dosta odmiču od crkve. Moram primijetiti, imali smo primjere i ovdje iz susjedstva gdje se dogode, susjednih zemalja gdje se dogode i tragedije, kad neki youtuber nekome napuni glavu i onda neko, nažalost, mladi čovjek si oduzme život, koliki je to zapravo jak utjecaj? Ja iskreno ne gledam te youtubere, ja čujem da ti mladi govore o nekakvim youtuberima, tiktokovima, kažem, ja to ne gledam niti baš nešto puno znam o tome, ali evo, čujem i ja nekada u novinama dogodila se tragedija, ali ovo što bi se želio vratiti, ovo što ste počeli božićno vrijeme, samo bi možda poručio roditeljima i zamolio ih, sada kad djeca nemaju škole, neka i ne dozvoljavaju toliko da provode vremena na mobitelima i na tim igricama, youtuberima, gledanje, nego neka im pokušaju naći nekakvu drugačiju zanimaciju, šetnju, planinu, upolje, možda pročitati neku knjigu, ispuniti neku križaljku. Evo, samo da ovih 20 dana
školskih praznika, da ne kažu djece, evo, uzmi igricu, pusti me na miru, da ne zatupljuju djecu. Zbog toga to govorim u ovo božićno vrijeme, možda kao čista jedan prijedlog roditeljima što napraviti u ovom vremenu kada djeca nemaju škole. Neka ih možda uključe u neke radionice, neka rade s bakama kolače, tradicionalan nakit. Tako je, super. Evo, recimo, djevojčice mogu, pa i dječaci neka prave kolače, kud bolja ideja jedna. Danas možda mladi ne znaju ni napraviti kolač, ni možda ni palačinke, ali evo recimo priprema za Božić, pravljenje kolača sa mamom, bakom, evo, prekrasno. Evo, vi ste među ljudima stalno, imali tih udruga koje se bave tim tradicionalnim izradama, ljudi na selu, koja je razlika, zapravo spomenuli smo na početku grad i selo, Božić bi trebao zapravo biti kao i svaki blagdan skroman u biti. Koja je razlika u tom cijelom kiču, da ga nazovemo? Ima li negdje baš onda da se poštuje skroz tradicija, da se čak tu i ta se slama unosi? Koji su to neki običaji za ove naše krajeve? Evo, čak i po selima ta slama je manje i manje. Ja kad sam bio dijete, mi smo prostili slamu po cijeloj kući. Sada i u mome selu stavio nekakvu kištru, pa se ja zafrkavam, jesi li to za kvočku stavili da se naleže kvočka u toj kištri. Ali ono što sam vidio, što se tiče same tradicije, čini mi se da čak Hrvati koji ne žive u Hrvatskoj više njeguju tu tradiciju, imaju kulturna umjetnička društva od Amerike i svake Europe, svaka država, gotovo svaki grad gdje žive Hrvati imaju svoju kulturno umjetničko društvo, pa njeguju te običaje, njeguju folklor, plesove, pjesme. Mi sad gledamo na televiziji kakav je običaj u Slavoniji, kakav je običaj u Hercegovini, kakav je običaj na otocima, kakav je u Dalmaciji, koji traje jedan dan i to je to. Ajde, opet ljudi koliko toliko drže se, bar se trudimo, bar malo zadržati nešto. Ali kažem, ja sam oduševljen i uvijek mi bude drago kad dođem negdje vanka i vidim koliko Hrvati njeguju tradiciju, svoju hrvatsku tradiciju, i uče djecu i uključuju ih u kulturno-umjetnička društva u gradu gdje žive. Upravo kad ste to spomenuli, imao sam priliku biti vani u jednoj zemlji, Australiji, i onda neki tamo zli jezici komentiraju od ovih mojih tu prijatelja, kažu, ma oni su ostali 20 godina iza. U istinu, stvarno su organizirani dobro, drže do tradicije, drže do tog hrvatskog, do svega. Nevjerojatno nešto. A tako je. Šta to znači da je ostao iza, šta znači da je on 20 godina naprijed? Mislim, možda je bolje biti pametan i ostati 20 godina iza nego biti lud i otići 20 godina naprijed. Što znači biti napredan? Jer danas puno stvari ima nenormalne koje se stvaraju kao napredne. Treba u biti znati ko smo, što smo i gdje smo, jel tako? Tako je. U bilo kojem vremenu. Tako je. A vi to svakako znate, naravno spomenuli ste, najbolja terapija je nogomet. Vi igrate i nogomet, svirate, radite spotove. Što ste tu napravili? Imate svoj bend neki? Pa evo, što se tiče nogometa, imamo ekipu Sveti Dominik u veteranskoj ligi, imamo u katoličkoj malonogometnoj ligi isto ekipu gdje su mlađi momci, srednjoškolci, studenti, isto ekipu Sveti Dominik. Što se tiče glazbe, mi u Svetog Dominika imamo tri benda, imamo dječji, jedan i dva gdje su mladi ljudi, tako učimo djecu svirat, pjevat, kad dođu u jednu mladenačku dob, onda popunjaju ta dva druga benda. Sviramo, pjevamo, surađujemo sa pjevačima iz Splita, snimimo ponekad neku pjesmu zajedničku. Uglavnom, dva puta tjedno se družimo, svaki bend se dva puta tjedno druži u samostanu, tako da nam je svaki dan u samostanu raspjevan. Koji je tu raspon, recimo dobni raspon vas? Koji pa negdje, tamo? Obično kad dođu prvopričesnici treće osnovne, onda oni počinju pomalo pjevat. Neka djeca koja sviraju dođu čak i ranije malo svirat, a kad dođu osmi razred, prvi srednje, onda ih uključujemo u ova dva benda, Viz Dominik, Viz Darovi Duha, po potrebi kako kojem bendu treba svirača i pjevača. Evo, izdali ste te neke pjesme o kojima se to zapravo radi, imat ćemo valjda i priliku jednu pogled sad nakon ovog našeg razreda. Evo, od božićnih pjesama, prošlu godinu mi iz crkve, sva naša tri benda, snimili smo pjesmu i spot sa grupom Dalmatino, Sretan Božić Hrvatska, to nam je palo na pamet, kao svet murno, ta korona, nigdje naroda, i oni koji su tu nekako su uplašeni, zabrinuti, pa smo rekli, predložili njima, ajmo snimi Sretan Božić Hrvatska, oni su to rado prihvatili, tako da je to zaista jedna pjesma prekrasna. Mislim da je u tih par dana imala nekoliko tisuća pregleda na tome YouTube-u, a pretprošlu godinu smo snimili isto pjesmu Na nebu je zvijezda, Danica se zove, isto Vis Dominik. Mislim, meni zaista dvije prekrasne božićne pjesme. Tko radi tekstove, tko vam radi
Pa, cijeli aranžman, kako je? Ove pjesme, sam tekst je napisao jedan bivši član Visa Dominik, Nikša Krpetić. On je napisao tekst i glazbu, a aranžman je radio Leo Škaro za pjesmu Na nebo je zvijezda, a gospodin Gašpardi, koji je klavijaturist u grupi Dalmatino, on je napravio aranžman za pjesmu Sretan Božić Hrvatska, tako evo da su to sve ljudi opet koji su profesionalci radili te pjesme, spotove su radili jedan naš bivši član koji je završio poslije akademiju režiju Na nebo je zvijezda, Ivan Lozić, a pjesmu Sretan Božić Hrvatska je Matko Petrić nam radio spot. Evo, valjda ćemo nakon ovog razgovora poslušati tu vašu pjesmu, ali pošto se bližimo samom kraju ove emisije, a u ovom smo Badnjem Ozračju, koliko je zapravo, crkva je uvijek tu, ajmo tako reći, crkva je na braniku, od uvijek je bila negdje, ili se crkvu napada, ali crkvu se i sluša. Koliko je bila zahtjevna ova protekla godina sa svih ono frontova kad se gleda? Pa to vam je kroz povijest tako. Uvijek je bilo i napada i obrana, ali crkva kao crkva, to joj u definiciji stoji da mora biti napadnuta. Isus je milion puta rekao, još šaljem vas kao ovce među vukove, da će biti vukova, hoće da će biti pastira koji će čuvati te ovce, hoće. Kako je se našla crkva u ovoj situaciji cijeloj, ne znam nija, jer ne ovisi puno o crkvi. Crkva spada pod državne zakone, moramo se mi držati svi državnih zakona, a Sabor propisiva zakone koje se svi moramo oslušati. Nekad su nam dragi, nekad nam nisu dragi. Zašto je neki zakon takav, nekada i ja ne razumim, ali evo, iako ga ne razumim, pokušavam se bar držati zakona. Da, ne radite vi zakone, na žalost ili na sreću, ko to zna. Tako je, znam da nije ni njima zgodno, koji donose zakone, da im nije zgodno donosi zakone, da trebaju uvijek raditi u interesu ljudi, je li to rade, ne rade li uvijek, ja kažem, slabo to pratim, pa ne bih želio donositi nikakav sud o tome. Evo, pogled u ovu 2022. koja nas očekuje. Pa 2022. pa mogla je biti zanimljiva. Mogla je biti zanimljiva, a sigurno će biti neizvjesna. Ali evo, ono što se mi trebamo pripremiti je da budemo strpljivi i spremni na tu neizvjesnost. Tako da mislim da će biti neizvjesna, ali koliko se mi trudimo da je učinimo lijepom svak sebi, toliko će nam biti lijepa ta godina. Vas očekuju sad neka još zbivanja, rekli smo nakon ove emisije. Šta vam onda evo slijedi? Mi sad završamo. Imamo prvo dječju ponoćku koja bude zaista prekrasna, gdje djeca pjevaju božićne pjesme u crkvi. Zaista bude crkva naša Svetog Dominika puna. Kasnije imamo ponoćku, takozvanu veliku ponoćku koja isto bude prekrasna. Tu mladi sviraju, Vis Dominik svira božićne pjesme. Isto se skupi puno ljudi, bude veselo. Bude, rekao bih, i veselo, ali i mistično, onako. Ljudi i slave, ali su s druge strane i pobožni u tome slavlju. Evo i onda tek nakon Božića zapravo slijedi isto velik dio posla, kreće se u tu posvetu. Tako je, imamo obilazak obitelji, blagoslov obitelji. Fizički je to težak posao, ali je radostan posao jer susretneš ljude koji žive u tvojoj župi, pa barem nakratko vidiš gdje, tko, šta, je li nekoga boli, je li ima kakve probleme, je li neko radostan, je li neko tužan. I tako da su to, kažem, fizički je težak posao, ali radostan posao u susretu s ljudima. Kad učimo tu paralelu kroz cijelu emisiju, nekad i sad, je li nekad bilo lakše ili sad tako ići po kućama? Pa, kažu, zahtjevno je vrijeme u kojem živimo, ljudi su u sve većim problemima. Pa evo, nije zahtjev, pa ovisi kako u kojoj kući dočeka situacija. Neka zaista čovjek mora biti psiholog i duhovnik i sve kod nekih, a kod nekih opustit ćeš se, popit ćeš nešto, zapalit ćeš duvan s njima, ispričat ćeš koji vic i ideš dalje. Tako da je to. Možda će sljedeće godine biti suprotno. U ovoj kući ćeš moći veselo biti, a u drugoj ćeš morati malo s ljudima popričati, utješiti ih. Je li dođe nekakva bolest, dođe nekakva smrt. Tako da, ljudi smo, život ide, život je dinamičan i tako. Ali moramo biti mi tu, poslani smo ljudima i moramo biti s ljudima. Evo, ja vam moram u stvari zahvaliti što ste ovaj Badnji dan odlučili provesti malo sa nama. I molim vas,
evo, jednu božićnu poruku za sve naše gledatelje? Pa evo, ja bih želio, prvo želio bih svim gledateljima zaželiti i sretan i blagoslovljen i miran Božić. I evo, poruka je ta da se zaista trudimo provesti ga u radosti, da nas nikakve situacije ni vijesti ne izbace iz takta i da nam ne unište tu božićnu radost. A i da tu radost Božića sačuvamo što duže možemo kroz sljedeću godinu. Evo, puno vam hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledatelji, evo, bio je to pater Jozo Ćirko. Ako ćete se barem u pola držati onoga u sljedećoj godini što vam je poručio, sigurno će i vama i nama svima biti dobro. Odmorite se uz poruke naših sponzora i naravno uz koji glazbeni spot. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Dugo sam tragao za tajnom formulom koja pretvara kamen u zlato. Ali kada želim zlato pretvoriti u novac, tu nema tajne. Aurodomus, najbolji izbor za otkup zlata. Procjena je besplatna, a isplata u gotovini. Za najljepše zajedničke trenutke, protkane osmjesima, srećom, pažnjom i ljubavlju. Kuhinje Ambijenta. Kroz život zajedno. Operacija mrene i razrokosti kod djece i odraslih, glaukoma, ablacije mrežnice, makule, skidanje dioptrije laserom i liječenje slabovidnosti kod djece. Radi kirurzi koji su za svoj rad dobili najprestižnije nagrade u svijetu. Sveti Vid, Dobročina 27, Beograd. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu, može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rent-a-car. I was just wondering what day I should come up for the holidays. Yeah, I've been meaning to talk to you about that. Brandy and I are seeing each other. Like seeing each other's right? Brandy and I went to high school together. You could be the bigger person and break them up or process your emotions like an adult. Your father is a spectacular lover. Erase! Erase! It's nice to see you and your duck. Sister? I'm his daughter. Right. She's ništa going. Od Božića ove godine.
nebesa orizbor, Isus nam se rodi, Božić je na vratima, Božić u slobodi. Noćas vidi ljubav sja, raduje se zemlja sva, zvoni pjesma nebeska, sretan Božić Hrvatska. Noćas vidi ljubav sja, raduje se zemlja sva, zvoni pjesma nebeska, Tešcu u jaslama, pahulji na boru. Noćas miri ljubav sja, raduje se zemlja sva, zvoni pjesma nebeska, sretan Božić Hrvatska. Noćas miri ljubav sja, se
noći nas vodi sve do nove zore. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili još jedno izdanje emisije Zdravi bili Dalmaciju na televiziji Jadran. U ime cijele redakcije, cijele televizije želim vam čestiti blagoslovljen Božić i naravno ostanite i dalje uz naš program.